Bosna i Hercegovina traje jer ima misiju. Njene patriote, njen evropski narod ima svoju misiju u budućnosti kao što je pokazao svoje čojstvo u prošlosti, a naročito u vrijeme agresije na Bosnu i Hercegovinu i genocida nad Bošnjacima. Svaki patriota svjestan je te misije. Bosna je ostvarenje principa. Zaista je s mukom last. Mi smo na to dobrovoljno pristali. Svaka generacija ponaosob. Naš odgovor na izazove i prijetnje Bosni i Hercegovini jeste naše jedinstvo, rekao je Hasan Čengić, bivši predsjednik Sabora Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i jedan od osnivača stranke Demokratske akcije, dobitnik priznanja Zlatna značka Patriotske lige i Srebrenog štita Oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine nekoliko mjeseci prije smrti. Godinu nakon njegove smrti, porodica i najbliži prijatelji Hasana Čengića potrudili su se da opišu iskustvo druženja s njim, donoseći do sada nepoznate detalje kroz knjigu o njemu nazvanu Lav Bosanski. Suprug, otac, pripadnik mladih muslimana, čovjek čiji je život specifičan, podijeljen u nekoliko etapa, počevši od Sarajevskog procesa 1983. godine, kazne 10 godina zatvora, pravljenje prvih demokratskih koraka među Bošnjacima, stranačkog organizovanja, organizovanja odbrane, logistike odbrane. Kako kaže njegova supruga, to su uistinu herojska djela Hasana Čengića, pretočena u knjigu Lav Bosanski. Jako puno života je dao za opću stvar. Faktički možemo reći da nije živio nikad za sebe. I mi smo najveći svjedoci toga, zato smo pravili knjigu koja će dijelom osvijetliti tu herojsku stranu i tu u stvari dobrotu koja je paralelno krasila njegovu ličnost. U knjizi koju potpisuju supruga Fahira i kćerke Halisa, Emina i Sidika Čengić, ispričan je samo dio. Drugu stranu medalje ostavit će historičarima. Godinu dana su supruga i kćerke Hasana Čengića prikupljale razna sjećanja, opise njegovih saradnika, analizirale pisma, novinarske tekstove, a baš u jednom novinarskom tekstu Hasan je nazvan Lavom Bosanskim. Te odatle i naziv knjige. U prisustvu jednog našeg prijatelja iz Zagreba koji je to kasnije pretočio tekst koji smo mi dijelom objavili i dugujemo mu taj divni naslov. Male su riječi, uopće ga nema, neopisive. On je naprosto bila jedna neopisiva ličnost. Lav je dakle jedan veliki borbeni znak, cijelog života borben, a na neki način je poruka mladim generacijama da za sve svoje ideale morate se jako boriti, jako se truditi, danonoćno biti ustrajni, ponovo ustrajni i kad vas stalno vuku nazad opet biti ustrajan. Dakle, jedna nevjerovatna biografija. Nadam se da će svi koji otvore knjigu zaista osvjedočiti se u moje riječi. Prilikom pisanja knjige, prema riječima kćerke Mine, na više stranica je potekla suza. Pogotovo je teško bilo čitati dijelove svojih sestara i majke i lično pisati moj dio teksta, a i vjerujte, zanalip se koliko drugi ljudi su emotivno pisali o mom ocu, o čovjeku koji je predstavljen kao neka stroga ličnost, a u stvari toliko je knjiga puna emocija i emotivnih detalja, da vjerujem da ne samo da sam ja plakala, ja vjerujem da će mnogi čitatelji da plaću dok je budu čitali. Medijski tekstovi za vrijeme Hasanovog života nisu uvijek bili na njegovoj strani. U to su se uvjerile i autorice pisajući knjigu. Ono što smo mi mogli vidjeti i kroz medije i kroz slike drugih ljudi o njemu, bilo ih je i pozitivnih i negativnih. Potrebno je kao u svemu u životu jednostavno razlučiti dobro od zla i vidjet ćete vrlo brzo da zapravo svi oni na koje se toliko pljuje u javnosti nose mnogo više ispod toga. Iza velikih ljudi ostaju djela. Hasanovih je mnogo, a porodica se pobrinula da knjiga tim djelima bude svjedok budućim generacijama na nauk.